Moje ime je Sanja Radman, izvanredna sam profesorica u Zavodu za povrćarstvo. Pa sad postavlja se pitanje što uopće je vegetativno razmnožavanje ljekovitog bilja i zašto se ono provodi. Znači, vegetativno razmnožavanje je kada ne koristimo sjeme nego dijelove biljaka. Primjerice, ovo je primjer lavande koju ćemo danas vegetativno razmnožiti. Dakle, to su nadzemni jednogodišnji izboji nekog matičnog nasada lavande koje uzimamo u vrijeme ranog proljeća, najčešće negdje kraj travnja za ovaj kontinentalni dio, ili čak može krajem ljeta prije jeseni, negdje kraj 8. mjeseca kad završi cvatnja. Sad, kakva je reznica dobra, odnosno taj jednogodišnji izboj, odnosno koja je to ona koja će na kraju razviti korijen, potjerati korijene, odnosno izvršiti rizogenezu. Ovo je primjer dobre jednogodišnje sadnice, a ovo je primjer loše. Zašto dobra, zašto loša? Dobra zato jer, znači, ona ima sposobnost stvaranja adventivnog korijena, ima dovoljno snage u sebi da to može odraditi, a ova je previše drvenasta, znači još uvijek je prerano konkretno za ovu reznicu. Trebalo bi čekati, jer je to prošlogodišnji izboj, znači treba čekati da ove godine potjera u biti ovakva jednogodišnja i onda se iznad reže ta koja se dalje vegetativno razmnožava. Sad, kako se to provodi? Biti je postupak jako, jako jednostavan, samo je bitno da nema, kao i u svemu, nekih pogrešnih koraka. Ne treba se bojati rezati biljku bilo kakvu, jer njoj je to neki poticaj, privremeni stres koji će u biti odraditi to svoje što mi želimo. Kako se ona reže? Sad tu nemamo neki matični nasad, ali znači ravni rez. Ne mora biti kosi, bitno da se koristi čisti alat, sterilne škare, to u svakom slučaju za sve. Dalje se s ovih donjih mjesta izlaženja listova, to se zovu nodi, možda malo agresivno izgleda, ali skida se prvi nodi listovi bez straha, znači može se i rukama, koje naravno opet moraju biti čiste, ne sada trgat cijelu stabljiku, ali jednostavno lagano ovako noktima odtrgnut, dakle, te listove iz, ajmo reći, neka donja dva nodija. Zašto? Jer je to dio koji će ići u pripremljeni supstrat, u neku posudu. Dakle, iz tog dijela će ova vegetativna reznica, dakle buduća biljka, buduća presadnica, potjerat korijen. Moguće je odmah staviti ovakvu reznicu u supstrat, dakle ovaj pripremljeni kontejner, može biti čaša, bilo što, sa nekim komercijalnim supstratom. Zašto komercijalni? Opet ista priča, da je očišćen od korova, štetnika, da smo sigurni kada idemo u uzgoj ovako osjetljivih biljaka. Znači, možemo ju odmah jednostavno ovako upiknuti u supstrat i nadat se, dakle, dokud, do mjesta dokle smo uklonili listove, i nadamo se da će ona potjerati. Naravno, primitak nikad nije 100%, to je kod ljekovitih i aromatičnih biljaka tako, tako da uvijek se moramo osigurati da imamo više presadnica. To je jedan način, a drugi način je da koristimo neku pomoć, neki hormon koji može biti opet kupljen na tržištu. Ima jako puno hormona za ukorjenjivanje koji su dostupni, praškasti su, jednostavno se reznica stavi unutra, to izgleda ovako, i kao takva se onda upikne u ovaj supstrat. Ono što je bitno, to u ovom slučaju možda baš i nije dobro odrađeno, je da bude jako zbijen taj supstrat, tako da reznica stoji ravno. Sada ću uzeti drugu reznicu da pokažem na koji način se ona dalje priprema, jer ovo još nije završen posao. Kao što se vidi, i ova reznica, sad ćemo ju na isti način skinuti ove donje listove. Ova reznica ima jako puno listne nadzemne mase, dakle jako puno listova, što je nama lijepo, no međutim za uzgoj presadnica koja će imati svoj korijen, to nam nije poželjno, jer biljka jako puno gubi vlage, znači to se zove transpiracija, mi to želimo spriječiti. Tako da u svakom slučaju ovakvu reznicu možemo i ne moramo se bojati prikraćivati,
neće joj se ništa desiti, makar to izgleda malo agresivno, malo ju friziramo u ovom vršnom dijelu, ali isto tako se mogu malo i smanjiti površine ovih listova da je ta transpiracija, odnosno gubitak vlage, što manji. Pokušajmo da nam sve reznice budu podjednake visine, jer će nam kasnije i nasad biti ujednačen ako ćemo saditi tu reznicu kasnije na otvoreno. Ono što potiče ovaj vršni kada apikalni dio skidamo je znači jače granjanje i ljepše oblikovanje grmova. Može se desiti da ovakva reznica na kraju, znači doći će vjerojatno do ukorjenjivanja i ona će u nekoj fazi kroz nekih mjesec ili dva možda i potjerati cvjetnu stabljiku, procvašće bez obzira što je mala. Jako lijepo da je procvala, ali u tom slučaju opet preporučam da se poreže taj cvijet, jer u ovoj godini kada mi razvijamo presadnicu, ona mora svu energiju svoju usmjeriti u donji dio, znači u razvoj korijena, da nam presadnica bude spremna ili za sadnju na otvoreno ili ako ju želimo možda posaditi u posudu doma, kako god. Postavlja se pitanje kad je ona spremna za sadnju. Znači što kasnije to bolje. Ako ju razmnožimo sada i ona nam se razvija, to ćemo vidjeti po samom stanju ovoga tih presadnica. Postavlja se pitanje kada je najbolje ovakvu spremnu, znači presadnicu koja je razvila korijen, posaditi na otvoreno ili u posudu. Što kasnije to bolje. Ako smo ju razmnožavali sad u proljeće, moglo bi se očekivati da do jeseni ona spremna za sadnju, a u svakom slučaju je preporuka da ona možda ipak prezimi u nekom zaštićenom prostoru, doma, gdje god, i da se cijelo vrijeme ovi lončići ili posude, što god koristili, ravnomjerno zalijevaju. Znači, ne smije supstrat biti prevlažan, da kada stisnete da izlazi vlaga na površinu, ali isto tako ne smije biti suh, jer u ovoj fazi lavanda treba dosta vlage, jer crpi puno energije da bi razvila taj svoj korijen. Spomenula sam na početku da smo koristili komercijalni supstrat. U ovom slučaju smo ga i miješali sa još jednim inertnim supstratom, vermikolitom, može se koristiti perlit, može se koristiti pijesak, bitno je da je čist, da nema nekih primjesa, jer time poboljšavamo ta svojstva supstrata, odnosno vodozračni režim. To znači da neće doći do truljenja korijena, na što je lavanda jako, jako osjetljiva i ljudi često pretjeruju općenito uzgoju kod ljekovitih biljaka, posebice ovakvih koje prirodno ne traže puno vode, da ih previše zalijevaju i dolazi do toga da korijeni strune, a onda svi vele ali dovoljno sam zalijevao, znači u biti možda čak i malo previše. Koje vrste možemo razmnožavati na ovaj način i zašto? Vegetativno razmnožavanje je lakše. Znači, sjeme u ovom slučaju nam nije potrebno, možemo imati neku biljku koju smo odabrali, vidjeli i želimo ju onda dalje sačuvati, razmnožiti. Drugi razlog je što ljekovite aromatične vrste, znači sam naziv govori, one nam jako lijepo miriše. Ovakvim načinom razmnožavanja mi smo sigurni da će nam potomstvo, dakle ove naše presadnice koje uzgojimo, biti potpuno identične onoj biljci s koje smo mi uzeli reznicu. Ukoliko koristimo sjeme, to možda i neće biti tako, nego ćemo imati neko raznoliko potomstvo, pa možda na menta neće mirisati onako kako bi mi htjeli, na mentol, nego čak one negativne primjese, nafta, sjeno, nešto što nam nije primamljivo. To je glavni razlog zašto idemo na vegetativno razmnožavanje. Koje vrste možemo? Dakle, osim lavande i lavandina kao hibrida koji obavezno moramo vegetativno jer stvara sterilno sjeme. Možemo ružmarin koji se malo ranije od lavande, čak negdje ožujak. Zašto? Zato jer procvate ranije. U svakom slučaju bolje prije cvatnje jer kad dođe do cvatnje onda biljka jako puno energije troši u tu cvatnju i sigurno neće moći razviti korijen ta reznica koju uzimamo. Na taj način možemo i smilje, možemo kadulju i slično. Ovdje imam primjer bosiljka koji nažalost ne možemo vegetativno razmnožavati, dakle nema sposobnost rizogeneze i stvaranja korijena, već je ovo presadnica koja se razvila nakon sjetve sjemena.
Bosiljak se često koristi i u kulinarstvu i ono što želimo je da taj začin bude uvijek dostupan, da ti svježi listovi ukrašavaju naša jela, pa je onda problem kod bosiljka što on dosta brzo procvati jer je to jednogodišnja biljna vrsta. Sad mali trik kako mi možemo sačuvati tu vegetativnu fazu, znači da nam ne procvate što dulje, je takozvano zalamanje vrhova izbojaka. Posebice preporučam raditi ako stvarno trebate bosiljak, pečete picu pa vam treba svježi začin. Jednostavno otkinete vrh, dakle zato se zove zalamanje vrhova izbojaka, jer na taj način, dakle listiće naravno iskoristite, jer na taj način opet potičete biljku da se grana, a neće procvast jer je doživjela svojevrsni stres. Vi dulje možete koristiti neku presadnicu, a isto tako možete iskoristiti te listiće. Reznice je najbolje uzimati sa nekih matičnih biljaka koje nisu premlade, znači neke 3-4 godine starosti koje su u dobroj kondiciji, jer u protivno ćemo uništiti tu matičnu biljku ako ćemo uzimati puno reznice, ona vjerojatno još neće razviti dovoljan broj ovih jednogodišnjih izboja. Koje vrijeme, to ovisi o biljnoj vrsti. Za lavandu je najbolje negdje za ovaj kontinentalni dio oko travnja, odnosno kada vidimo da je biljka razvila ovakav zeljasti jednogodišnji izboj. Ukoliko vidimo da on još nije razvijen, definitivno bez obzira bio travanj, to nećemo, nego čekamo pravi trenutak. Dakle, moramo pratiti biljku. Isto vrijeme je negdje i za smilje, kadulju. Za ružmarin bih preporučila negdje ranije, ružmarin dosta rano procvate pa bi to bilo već negdje u ožujku. U svakom slučaju bitno je da biljka ne krene u fazu cvatnje jer onda sigurno neće imati dovoljno snagu da razvije korijen, odnosno pokrene tu rizogenezu. Osim proljetnog vremena uzimanja reznica, to može biti i nakon cvatnje, dakle negdje prema jeseni, kada se nasad jednom pokosi i onda krene ponovno razvoj jednogodišnjih izboja. I u tom slučaju se takva reznica, kada se negdje oko jeseni stavlja na ukorjenjivanje, može saditi već idućeg proljeća.